I ovo tu što se skriva je ono što se ja najviše bojim ovdje. Zato se neću približavati tamo. Ne prilazite mine. L-U-K-A. Evo, pokazat ću vam malo da vidite čisto što ima unutra. Bok svima, ja sam Svenki, a vi ste dobrodošli na moj kanal. Ja sam upravo odlučio otići pronaći, odnosno istražiti gdje se nalazi stara kuća, odnosno kuća gdje je živio Luka Modrić. Kroz ovaj video ćemo to sve istražiti i nadam se da ćemo pronaći kuću. Zašto ovo radim? Ako ste gledali ovaj tu video, onda ste mogu skužiti da sam ja u tom videu stvarno bio malo zapanjen kada sam vidio gdje je Luka Modrić prije živio, a kako on zapravo danas živi. Taj video je davno objavljen i ne znam zašto, ali meni je non stop od tog dana kad je taj video izašao van, kad sam ga smontirao i izbacio van na Džumbusu. Cijelo vrijeme je bio Luka Modrić i taj njegov uspjeh u toj glavi, njegov život. Ja odlazim sutra u okolicu Zadra, tamo ću napraviti to malo istraživanje i krećem u avanturu. Uglavnom, prije nego što krenemo na ovaj pustolovni video, ajmo ga tako nazvat, želim da nabacite like na ovaj video, da se pretplatite na moj kanal za 150.000 pretplatnika, meni to puno znači i naravno bit će još ovakvih videa, ako to doista i napravite. Krenimo sada u ovaj video. Trenutno se nalazimo u mojoj garaži, sve je spremno u autu, što se tiče opreme, nije da imam neku opravu, imam jedan stativ, kameru koju držim, jedan mali tripod i to je to, laptop i sve ostalo. Znači sve je spremno, a ja jednostavno ne mogu vjerovat da idem na toliki put zbog jednog videa. Opet to me u jednu ruku onako, kako ja kažem, uzbuđuje i zapravo sam full sretan zbog toga jer nekako ću dići content svog kanala na next level. Uvijek pokušam svaki put kad radim nove sezone daily uploada da to bude nešto malo više, nešto malo bolje, nešto što još nitko nije napravio. I ja se pakujem u auto i idem na put, tako da vidimo se na moru. Ok, ja sam sada stigao u blizinu Obrovca, znači baš sam sad malo gledao gdje se točno nalazim. Ovo tu sve što vidite je Novigradsko more, tamo je Zrmanja, tamo se nalazi Obrovac i tamo ćemo sutra ići. Ja točno ne znam gdje se nalazi to selo, ali ću večeras ovdje gdje ću prenoćiti malo i više o tome istražiti, tako ćemo se večeras zapravo više pozabaviti tim nekim istraživačkim dijelom. Ok, ja sam sada u kući i već sam ono full umoran i sve jer cijeli dan. Uglavnom sutra ujutro idemo na lokaciju, a sada sam pronašao neke vrlo zanimljive informacije. Naprimjer, Luka Modrić je živio pored Obrovca u selu Modrići. Selo je dobilo ime po njegovoj obitelji, jer inače su tako manja mjesta, odnosno manja sela u području Zadra, odnosno u području Zadarske županije, dobivalo je ime po prezimenu neke obitelji koja tamo prevladava, tako su bili tamo Modrići, pa je onda to selo dobilo ime po Lukinom dedi. Znači ja sam pronašao gdje se otprilike ta kuća nalazi, odnosno pronašao sam to selo i vjerujem da ne može to biti nešto pred veliko selo ako je samo po jednoj obitelji nazvano. Vjerujem da je zapravo vrlo malo, kuća ovako izgleda. Zapravo trebao bi je vrlo lako prepoznat. Upravo sad čitam na primjer neke zanimljivosti kako je Luka kao mali sa svojim djedom čuvao ovce na pašnicima oko kuće, te je nekada znao i zaigrati nogomet s njim. Bitno je samo da napomenem da je Luka živio u toj kući gdje ćemo sutra ići do rata, a kada je nastupio rat onda su Luka i njegova obitelj bili prognani od tamo, odnosno bili su izbjeglice, te su bili smješteni u hotelu Kolovare. Hotel Kolovare se nalazi u Zadru i sutra ćemo otići do njega pa ću vam nešto malo više ispričati tamo o svemu. Zapravo vidjet ćemo kako je izgledalo i sve. A također otići ćemo i u Obrovac i naravno do kuće u selo Modrići. Lukin djeda je poginuo u ratu, evo, nažalost vidim sada ovdje. Znači ja sada neću pričati ovdje o njegovoj karijeri, znamo svi da je uspješan, znamo da je bio proglašen najbolji nogometašem svijeta. Sada više se baziram na tome da dođem do te kuće i da vidim kako to sve izgleda. Ja sam sada zaista umoran, pronašao sam otprilike gdje trebam ići sutra, znači evo ovdje tu gdje je ova crvena točkica. Ok, ja sam se sada uputio prema kući, odnosno rodnoj kući Luke Modrića. Znači, jučer sam stvarno istražio sve moguće informacije, odnosno sve podatke koje su mi trebali da bi našao tu kuću i nije bilo teško. I mislim da će stvarno biti lako ovo naći, pogotovo uz
Google karte i tako dalje. Ja uvijek mogu pitati nekog tamo, nadam se da živi još neko tamo, ako slučajno neću moći naći. Današnja ruta nam je Zadar, pa Oprovac i zatim selo Modrići. Zašto idemo prvo u Zadar? Zato što tamo je jedno mjesto koje je vrlo važno za djetinjstvo i život zapravo Luke Modrića, odnosno mjesto koje je zapravo pokrenulo sve ovo danas, što se događa s njim, tako da idemo prvo za Zadar. Ok, upravo smo stigli u Zadar, odnosno na lokaciju o kojoj sam vam pričao, no upravo ovaj hotel tu kojeg vidite, koji se zove hotel Kolovare, je jako bitan za Lukinu prošlost. Kada je počeo Domovinski rat, upravo tada je Luka trebao krenuti u prvi razred osnovne škole, no nažalost nije tako bilo, već oni i njegova obitelj su došli vamo kao izbjeglice i bili su ovdje sa tisućama i tisućama ljudi, znači vladala je jedna općenita panika, nemir, jako neugodna situacija. Ok, ja se sada trenutno vozim po Zadru, odnosno sad trenutno stojim, ne vozim se, ali iskoristit ću ovu priliku da ispričam jednu vrlo bitnu činjenicu koja se dogodila upravo ovdje u Zadru, a vrlo je važna za Luku. Naime, dok su Luka i njegova obitelj bili ovdje u izbjeglištvu, upravo u ovom hotelu Kolovare koje smo malo prije bili, Luka je naravno živio ovdje normalan život, mislim normalan, nije baš bio normalan, ali ono, družio se sa drugom djecom, igrao je nogomet i jednom dok je igrao nogomet, ga je jedan gospodin, odnosno član uprave NK Zadra, Slavko Pernar, primijetio. Primijetio ga je na način da je vidio da zaista ima neke kvalitete u njemu kao nogometašu, te je došao do njega i pozvao ga da igra za NK Zadar. Luka je njemu rekao da on ne može igrati za NK Zadar, ovaj ga je Slavko pitao pa dobro zašto. Luka je odgovorio da njegov tata trenutno nema novaca i da jednostavno ne može plaćati članarinu za NK Zadar, koja se onda naravno plaćala. Nije to naravno bila neka visoka cifra, ali jednostavno obitelj Luke nije imala čak ni za to. Kada je Luka rekao to gospodinu Slavku, Slavko mu je rekao da se ništa ne brine, da će on plaćati članarinu za njega, da je bitno samo da igra i da dolazi redovito na treninge. I tako je i bilo, znači Luka je počeo igrati za NK Zadar i tu je zapravo početak njegove karijere. Ok, znači trenutno se nalazimo u Obrovcu. Ovdje je također Luka provodio puno vremena, imao i prijatelje odavde, igrao je nogoš također vamo. Gradić je prekrasan, ja ga baš sad gledam, znači ne mogu vjerovati koliko je prekrasan, ali nažalost baš nije se nešto previše obnovio od rata. Ne znam koliko ćete moći vidjeti, ali grad Obrovac je doslovce na rijeci Zrmanji. Evo ovdje dolje bi bio na primjer centar Obrovca. Sad idemo preko te neke glavne ceste, ovdje je na primjer neki napušteni objekt. Baš mi je žalostno da grad zapravo još nije zaživio kak treba. Put je kao što vidite dosta krivudav, ali zato je pogled prelijep. Znači pogledajte pogled. A selo Modrići se nalaze 6 minuta trenutno od mene, odnosno 4 km. Tako smo jako blizu i jako sam uzbuđen. Znači to je doslovce na nekom zavoju, nema nikog, nikog nema oko te kuće. Znači to mora biti negdje dolje. Još. Evo, prostite, pitanje. Ne. Jel znate možda koja mu je kuća bila rodna? Da. Da, jel biste mi mogli reći? Sad na glavnu cestu desna. Aha, dobro. Desna i prva desna. Pišete, ima razliže, pitaš, piše Sveti Rok. Aha, aha, okej. Okay. Samo idite ravno, gori ima jedno možda, pa ima dobrih jedno 6-7 km. 6-7 km, okej, okej. Vidite, na jednom velikom zavoju kuća srušena, kamena. Hvala puno. Hvala, Bog, Bog, Bog. Bog. Ok, da nije bilo ovog čovjeka mi ovo ne bi nikad našli. Što bi... Ali mi ovo je bio takav fail. Gore je sve Velebit, tak da kao jučer ono što smo gledali na laptopu, znači pisalo je da je selo ispred Velebita, doslovce. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Oh my God. Oh my God. Nachi. Ovo iza je kuća Luke Modrića. Ok, idemo sad van, idemo vidjeti što tu ima i što se sve ovdje nalazi.
ovdje nema žive duše. Ima jako puno smeća. Ovdje je lokot, znači zaključano je, ne može se ući unutra. Sad ćemo vidjeti da li se nalazi šta unutra. Samo smeće. I sad ovdje iza, znači možete vidjeti neko drveće i ovo tu što se skriva je ono što se ja najviše bojim ovdje. Zato se neću približavati tamo. Ne prilazite mine. Ok, sad idemo na drugi dio kuće. Znači ovo je ta smokva koja je, pa što vidite, sva je presušila i trunula. Ima jako puno osa i neću ići baš unutra jer sam alergičan na ose, tako da ne bi baš bilo dobro da me sad ubode, ugrize šta god ona radi. Vidimo još bunar. Vjerojatno prije taj bunar bio u funkciji i odavdje su Luka i njegova obitelj izvlačili vodu. Pogledajte ovo tamo isto. Znači, koji pogled. Pogled je fenomenalan, ali sad kad smo došli do ovamo, vidimo da ima ovdje još nekih prostorija. Evo, pokazat ću vam malo da vidite čisto što ima unutra. Ništa, sve u smeću, sve je prazno. Luka. Prošlo je puno godina od kada je Luka Modrić ovdje živio. Prošao je rat i prošla su ružna vremena. No naravno nije ta kuća ni približno ličila na kuću kako je na primjer danas Luka Modrić živi i kako se on zapravo može priuštiti. Zato sam baš i htio doći do ovog mjesta. Također po ovim pašnjacima, na svojim livadama, Luka Modrić je ovdje igrao nogomet sa svojim djedom i vodio je sa svojim djedom ovdje ovce na pašu. Šta još ovoj priči daje još veći efekat. Bitno je da ova priča zaista vrlo lijepa i zapravo vrlo motivirajuća i inspirirajuća. Također inspiriralo me to što je on danas toliko skroman i toliko prizemljen, a može si mnogo toga priuštiti u životu. I to mislim da je sve samo radi ovoga, doslovce zato što je živio nekad život koji nije baš bio bajan. Ova priča o Luki Modriću i ovaj video će me uvijek podsjećati na to da ako želiš ostvariti neki cilj ili svoj životni san, nije bitno iz kojeg si kraja Hrvatske, koje si nacionalnosti, čime ti se bave roditelji, da li su bogati, da li su siromašni, već za ostvarivanje tvog cilja, odnosno tvog životnog sna, bitan si ti, bitna je tvoja volja, koliko zapravo želiš ostvariti taj cilj i naravno koliko ćeš ustrajati i koliko ćeš se truditi ga ostvariti. To je bilo to od mene, nabacite like na ovaj video i pretplatite se na moj kanal. Nadam se da vam se sviđa daily upload koji trenutno radim i to je bilo to. Vidimo se uskoro u nekom drugom videu.